Pozdrav svima, ekipa, snimamo iz Biograda. Evo, jedan video, malo da se maknemo iz ureda, čisto da prokomentiram neke situacije. Danas stvorila se ta velika drama, to je tema broj 1, bit će još nekoliko tema. Stvorila se ta velika, velika drama sad oko Binance-a. Svi mediji izvještavaju o tome da je Binance stopirao uplate, isplate, drama, da li je Binance u problemima i tako dalje. Jednostavno, vijest za vješću, znači ove neke platforme koje ja pratim, jednostavno to se prezentiralo kao da je smak svijeta. Što se dogodilo? Ja sam danas isto išao neka sredstva prebaciti, neki USDT na Binance i došla mi je tamo obavijest da je privremeno to suspendirano. Nakon pola sata meni je sve proradilo. Tako, znači, nakon pola sata sve je bilo u redu. Ne znam da li je neko od vas imao sličnu situaciju i koliko je trajalo to danas sve skupa, tako da ja nemam informaciju koliko je ovaj problem bio postojan na Binance-u, međutim, nakon pola sata Binance je sve to riješio i show must go on, sve se nastavilo dalje, priča u redu i tako dalje. I sad ja se mislim, čekaj malo čovječe, ok, imali su neki glitch, to su popravili, informirali su sve svoje korisnike, CZ je to objavio, Binance je objavio, apsolutno, sve su odradili transparentno, rekli su da je bio neki glitch, da je sve bilo sigurno i da je to otklonjeno i da je problem riješen. I od toga se napravila, ljudi, tolika drama da je to meni nevjerojatno. Ja imam aplikaciju od Hrvatske poštanske banke, imam aplikaciju od Privredne banke, imam aplikaciju od još nekoliko banaka na mjesečnoj razini. Na mjesečnoj razini, ljudi, ja dobijem jedno 10-15 puta poruke. Ovu subotu od 10 do ponoći aplikacija će biti nedostupna. Ovaj petak cijelu noć aplikacija nedostupna zbog radova na aplikaciji. Ovaj tjedan u toliko i toliko sati aplikacija će biti nedostupna. Imali ste i sami tisuće takvih iskustava sa korištenjem banaka, sa korištenjem njihovih aplikacija i nikad ja nisam vidio članak u medijima, članak u novinama da bankari imaju problem, da je financijski sustav u problemu, da postoje neki veliki problemi i tako dalje, zato jer su oni eto pola sata radili na nekome osvježavanju aplikacije ili na rješavanju nekoga gliča ili neki tehnički problema. Tako da meni je ovo sve pretjerano. Isto tako, svaka vijest koja se može iskoristiti da je kripto loš, oni će iskoristiti na takav način. Evo, danas mi svi živi šalju poruku, valjda je uhićen neko u Zadru, imate tamo vijesti na Indeksu. Neka tri čovjeka su uhićena, nemam pojma ni ko su, ni što su, ni o čemu se radi. Sad svi šalju poruke, se to ti Marinko i još jedan. Nismo, na vašu žalost. Ne znam uopće o čemu se radi. Uglavnom, nešto je vezano za kriptovalute. Članak je tako loše napisan ili sa željom da se što prije dobiju klikovi, pogledajte na Indeksu na naš članak, ili sa željom da se kripto ogadi. Uglavnom, neko je nešto očito napravio, nemam pojma da li je neko oštetio bankomat, da li je neko oštetio kriptomjenjačnicu, da li je neko oštetio nekoga u nekoj transakciji. U tom članku je tako loše sve napisano da čovjek koji je u kriptu, znači neko ko prati kriptovalute 24 sata, iz tog članka ne može povezati što se tu dogodilo. A sad zamislite, stotine tisuća čitatelja danas kad pročitaju takve članke, kako će njihovo mišljenje biti o Bitcoinu, njihovo mišljenje o kriptovalutama. I evo ga, još jedan dokaz da je to jedna velika, velika prevara. Tako da, to je to kad se taj narativ želi progurati, kad se želi progurati neka ideja ljudima i tako dalje, onda jednostavno možeš im servirati što god ti poželiš. Pogledajte kako lijepo ovdje u Biogradu, ovo je spektakl. Biograd je čudo, znači. Baš čudo, volim Biograd. Što sam još htio reći od ovih ostalih vijesti, oduševila me vijest danas kako se postavio El Salvador. Znači, kao neko ko je živio u Irskoj nekoliko godina, nekako me cijela ta priča podsjeća u Irsku kad su oni tako odlučili porez na kapitalnu dobit, porez ovaj, porez onaj, sve živo smanjiti, kad su privukli 7 najvećih svjetskih digitalnih kompanija, znači u Dublinu, Irsku, preko Amazona, eBaya, Facebooka, Googlea, sve žive kompanije su tamo došle, najjače svjetske, jer su im novi dali mogućnost da od tamo posluju po povoljnim uvjetima nego bilo gdje u svijetu. I evo, čini mi se da El Salvador sad krenuo u tom pravcu i ovo je super, super vijest. Vidjeli smo koliko je dobrih vijesti došlo iz El Salvadora kad su se okrenuli Bitcoinu, kad su se okrenuli toj priči i ova vijest gdje je njihov predsjednik sinoć najavio da će rušiti porez maksimalno na kapitalnu dobit, na sve druge stvari. Ovo je bolesna, bolesna stvar. Tako, s jedne strane imamo Ameriku koja ide totalno u kontru, a s druge strane imamo druge zemlje koje će se otvarati. I jednostavno, vidjet ćete, bit će vam situacija kao sa eBayom, kao sa Facebookom, kao sa Googleom, kao sa Amazonom, kao sa najvećim svjetskim kompanijama koje su rekle
idemo mi u Irsku, idemo mi u Dublin, tako će sada biti, idemo mi u El Salvador, idemo mi u Dubaji, idemo mi u Emirate, idemo mi u zemlje koje će nam dati sve to što nama treba da bi mi poslovali, da bi se ova priča širila. Tako da vezano za cijelu ovu negativu, za sve ovo što se širi, nemam riječi, treba samo to sve izignorirati i moje osobno mišljenje je da će biti sve u redu sa kriptom. Želim iskoristiti priliku da zahvalim svima vama, naravno, koji ste naručili knjigu Kripto istraga. Nemam riječi kojima se mogu zahvaliti svima koji su mi dali to povjerenje, koji su naručili, koji mi već šalju slike, stoji doma u stalaži, pročitali, zadovoljni, oduševljeni, tako da ljudi, hvala vam od srca. Biće još materijala, trudit ćemo se raditi ovdje na kanalu svakodnevno da budemo što bolji i tako dalje. Uglavnom, neću puno dužiti, jednostavno pogledajte, dan je prekrasan jednostavno i idemo malo iskoristiti ovo vrijeme za uživanje. Vidimo se večeras u videu Dollar Cost Average, pa kasnije još neki video i tako dalje. Hvala lijepo, veliki pozdrav.